Da, ja zavidim svima ovim koji su upoznali prije Facebooka, jer to je sad ono, totalno, ne, posve drugačiji svijet, znaš. Sad ako, te, ako se cura sviđa, na, ono, poukneš, ali digitalno. Na. I svi su lijepi gore na Facebooku, ono, svi su lijepi, evo te, ono. Pogotovo te profil slike, ono, svi su lijepi. Na. I ljudi se upoznaju preko Facebooka, ako upoznaš nego preko Facebooka, moraš automatski dati minus 30% na onu vrijednost gore, znaš. Jer ako to ne napraviš, stari, dođeš tamo kao, o, zdravo, dao, ti si sestra od Tanje, gdje je Tanja? A ti si Tanja. Ne, ozbiljno, gdje je Tanja? Ti si Tanja, oj, je. I onda ti, razočaran, ona uvrijeđena, kao, jel ti se ne sviđa da sad imam drugu boju kose? A? Ne, u redu je. I to da imaš drugu boju zubi je u redu. I onako se ih ne vidi od brkova, tako da...